Mali broj godina rada, ali velika postignuća. Udruga za roditelje i osobe s teškoćama iz spektra autizma Plavi cvijet tijekom 5 godina učinila je za svoje korisnike i njihove obitelji jako puno. Zaista sam ponosna na sve što smo mi napravili zajedno, ne samo ja, nego evo cijela ekipa koja stoji iza mene. Od onih početaka kada smo pričali o tim predškolskom sustavu, kada smo zajedno sa našim gradom omogućili asistente u vrtićima, to je zaista velika prekretnica. Baš nas je nedavno jedan roditelj zvao mlađeg djeteta koji je pitao da li postoji takva podrška u Brodu, i sad kada mi možemo reći onako sa lakoćom da je to kod nas nekako standard već, to je zaista lijepo čuti od roditelja da su tako oduševljeni zapravo kad čuju. Trenutno udruga broji više od 70 korisnika, svakom pojedinom, ističe predsjednica udruge, trude se dati jednaku šansu. Trenutno mi kroz projekt Ministarstva zdravstva imamo zaposlenog fizioterapeuta i psihologa. Oni rade sa djecom i sa obiteljima, znači fizioterapeut radi individualno ili u manjim grupama, znači ovisno o mogućnosti djeteta i željama roditelja, a psiholog većinom radi sa cijelom obitelji, znači kada dođe do nekakvih određenih problema ili potrebe za rješavanjem nečega. U svoj rad odnedavno uključili su i Tomatis terapiju. Ona je individualna, zapravo u suradnji s roditeljima se sama terapija provodi kod kuće, a zapravo samo naš stručnjak pruža podršku roditeljima. Osim terapije, Plavi cvijet pruža osobama s teškoćama i razne aktivnosti, tako i subotnje radionice. To su više onako baš igraonice. Djeca se igraju subotom, tu druže se, budu u nekakvim grupicama sa terapeutima, imamo dosta volontera sad od zadnje posljednje akcije koje su nam se javili i to zaista lijepo funkcionira. Posebnu pažnju udruzi posvećuju i manjem broju svojih starijih korisnika od 21 godine. Zajedno sa volonterima oni odlaze na nekakve svakodnevne aktivnosti, da li u McDonald's, da li u kino ili tako u šetnje, i zaista uživaju u tome. A nadaju se da će uživati i djeca s teškoćama iz spektra autizma ovoga ljeta na zajedničkom kampu. Ako bude sve u redu, planiramo taj nekakav ljetni kamp ostvariti za djecu, barem nekakvu početnu ideju da vidimo kako će to funkcionirati, jer evo već sam to spominjala nekoliko puta, ljeto nam je dosta izazovno. Naša djeca zaista onako vole rutinu i sad kada se dogodi to ljeto koje traje 2 ili 3 mjeseca, koje je bez rutine, bez nekakvih odlazaka da li u školu, da li u predškolsku ustanovu, vrlo brzo krenu ta nepoželjna ponašanja. Zbog toga, nastavlja predsjednica udruge, žele olakšati taj ljetni period kako djeci, tako i roditeljima. A za sve ljude dobre volje iz udruge imaju i poruku. Naša poruka je da se ljudi ne plaše, da ako imaju pitanje da nam priđu i da jednostavno mi uvijek tražimo ne žaljenje nego razumijevanje. Evo, to je to.